pšenicu. Težak. Sisina težak. Affedersiniz, ben ilaçlarımı odada unutmuşum galiba. Zimbabwe čovječe. Demokratski koja je bila desna ruka Hillary Clinton tijekom njezine kampanje. Prema tome, ovo je doista jedan veliki Neke Clintonove koji će ljudi. imati odnosno projektu, a poslije kako pravo vlastiti, to se može Znači, biti preokretilo u svijetu. Hvala ti Ivana, ostani s nama, vraćamo ti se za nekoliko trenutaka. A na ulicama Vašingtona i Gradski prizori održana je inauguralna parada predsjednice Trump. A i danas se Filipa pita što je gospođa Trump poklonila bivšoj prvoj dami. Sad su novinari. Ovo je sve da ispravi. Ladies and gentlemen, the first couple, Donald and Melania Trump. Pozornicu svjetla i njih dvoje. Predsjednik i prva dama zapletali su prvi predsjednički Ovo majku djeda Ona Slovenka, rekli smo. spravi. Sloveni, da. Ali mogu je biti. Djeda. A otac da ne tiče. It's been an amazing journey. And now the work begins. We have to get it done. And we'll get it done. We will fight, we will win, and we will make America great again. Thank you. A prije inauguracijskog vala čuo se nešto življa glazba. Ulicama Washingtona šarenilo veselje i plesačice. Svjetlo plavi komplet od kašmira i elegantne rukavice prve dame i novi su usporedili sa stilom Jacqueline Kennedy. Melania actually looks very sophisticated. She looks, it was like power dressing, but in a soft way, especially with the colour, that beautiful powder blue. Sestre Trump stigle su modno usklađene. Pozornost je plijenila starija kći Ivanka u bijelom asimetričnom kaputu i hlačama, a kamere su uhvatile i da je privuka poglede Billa Clintona, što se njegove supruzi baš i nije svidjelo. Ova reakcija preplavila je društvene mreže. Što ona treba? To nalazilo u plavoj kutiji koju je gospođa Trump darovala bivšoj prvoj dami. Ovakav čin neprimjeren je, slažu se voditelji protokola. Pokloni se u pravilu šalju ranije. Vraćamo se Ivani Petrović. Ivana, Hrvatska strahuje da će Trump stati na stranu Slovenije u arbitražnom sporu oko Piranskog zaljeva, odnosno sa ulici interese Hrvatske treba braniti pred novom administracijom. Evo ja već vidimo što odgovorim na to pitanje kazala da se prosvjednici kreću i da su već došli do južne strane, do južne ograde bijele kuće, uzvikujući da ovo što se strane ograde Trump u Americi nije više patriotizam, nego da je to fašizam i da je to nacizam najgore vrste. Što se tiče Hrvatske, Hrvatska ne treba strahovati, Hrvatska, rekla mi, treba raditi. Naime, Slovenci su već putem prve dame našli ulaz od Donalda Trumpa i to prije inauguracije i putem oca od gospođe Melanie Trump, njezina cijela obitelj živi u Americi, u Sloveniji je kontaktirao sa njezinim otcom, predsjednik SAD-a ima jako dobre obiteljske odnose i Slovenci su mudro, jer se to tako radi, poslali u Ameriku Trumpu
svog stručnjaka za pravo. Dakle, nisu postali političara, nego su postali stručnjaka koji je jedan vidirao i koji je govorio o važnosti Piranskog zaljeva za Sloveniju. Prema tome Hrvatska također bi trebala imati malo subvertivniju, nazovimo to tako, vanjsku politiku i moći zaštititi za svoje interese, jer ima ljudi koji su u Vidiš, čemu se oni boje? Mogu stati na stranu. stvari koja je vrlo bitna za Hrvatsku, je LNG terminal na I ova kalendrica i ona je tamo. plina i A ovo je sve radi. Postavlja svoje ljude. prema terminalu na Baltiku je Kongres izglasao kad je postao većinski republikanski. Znači, demokrati nisu imali interes, imali su neke svoje razloge zbog koji su bili protiv izvoza američkog ukapljenog plina. Većinski republikanski kongres je to izglasao, predsjednik Obama je njegov mandat nije na to stavio veto i za vaše i LNG terminal Krk je postao iznimno važan geostrateški cilj i naravno našeg dijela Europe, ali i Sjedinjenih američkih država. Prema tome, LNG terminal je naš nacionalni interes. LNG terminal je trebalo već jučer napraviti, a Sjedinjene američke države su bili najjači lobby u Europskoj uniji, odnosno u Briselu, za gradnju ovoga terminala. Prema tome, mislim da se treba i na to fokusirati. Ivana, još jedno pitanje. Predsjednik još uvijek nema svoj kabinet. Zašto? Pa predsjednik nema svoj kabinet i po tome je doista jedinstven jer je ušao u mandat zapravo skoro pa bez niti jednog ministra. Jučer malo prije inauguracije Kongres potvrdio generala Matisa na čelu Pentagona i generala Kellya na čelu sektora domovinske sigurnosti i svi drugi ministri, a njih je 15, još nisu potvrđeni, još nemaju sigurnosni certifikat, tako da jedan dobar dio, gotovo čitav dio trenutačno Trumpove administracije vode zamjenici iz Obamine administracije, tako primjerice vanjske poslove vodi gospodin Shannon koji je bio zamjenik Johna Kerrya i to